Danijelu od malena muče pitanja zašto smo tu, što je smisao života. Traži odgovore u knjigama, ali bez uspjeha. Upoznaje mladića koji čini se ima odgovore na ta pitanja. S njim ulazi u do tada nepoznato područje duhovnosti i meditacije. Što je otkrila, pogledajte u ovoj emisiji. Činjenicu da je čovjek religiozno biće ne treba posebno dokazivati. O tome svjedoče brojne religije koje postoje diljem svijeta i okupljaju milijune pripadnika. Međutim, u današnjoj Europi mnogi ljudi okreću leđa tradicionalnoj pripadnosti nekoj crkvi i odgovore na svoja egzistencijalna pitanja traže u novim duhovnim strujama poput New Age-a ili u istočnjačkim religijama. Današnja gošća, Danijela Weiss-Bešić, prošla je upravo takav put. Danijela, dobrodošla u emisiju Osobno. Hvala na pozivu. U najavi smo čuli da već od mladosti te muče duboka egzistencijalna pitanja. Kako je to išlo? Da, pa evo još kad sam bila djevojčica, znala sam sa mamom se na nekakvom igralištu igrati, prolazili bi ljudi, išli ne znam, u crkvu, nekakav vjenčanje. Ja sam si mislila, pa šta sad, oni će se vjenčat, imat će djecu, pa koji je smisao života, šta, pa mora biti nešto više, pa sve je to super i lijepo. Ja sam mamu pitala, pa mama daj mi reci šta je to smisao života. Onda ona rekla, pa dijete, pa ne znam, šta da ti kažem, ne znam. Pa evo, lijepe stvari, vi djeca, vi ste moj smisao života. Ja sam nekako uvijek osjećala da je nešto falilo ispod. Sve to ok, super i lijepo. Ali nešto je moralo biti još osim toga. Znači, mama je prva bila na udaru. Jesi negdje još tražila odgovore? Pa, ja sam znala, imali smo doma i Bibliju, i Kuran, i nekakve istočnjačke knjige. Ja kad bi bila sama doma, onda bi ja uzela te knjige, pa sam ja to čitala, pa sam ja tražila. Međutim, meni ništa nije bilo jasno. Bibliju sam čitala ko tu kome šta piše, kakve šta poslanice, ništa mi nije bilo jasno. Pa bi otvorila Kuran, još manje bi mi bilo jasno. Pa te istočnjačke, ništa, nikakve odgovore nisam dobivala. A zapravo ta nekakva rupa je u meni ostajala. Si probala s nekim razgovarati o tome ili si baš sve sama tražila? Mene je to u nekom trenutku tako jako mučilo da sam ja čak znala biti budna po noći i razmišljati ovako u krevetu, ležim. Još kod dijete? Pa da, već onako možda tinejdžerica i mene je to tako mučilo i ja onda ovako odlučim navečer. Ja ne mogu spavati, mene to muči. Živjeli smo pored crkve odmah. I ja kažem, ja ću ujutro otići, pokucat ću u župni dvor i tražit ću svećenika, ja ću njemu reći nek mi objasni smisao života. Ja tak više ne mogu živjeti, ja moram znati smisao. I onda bi došla, nekako bi zaspala, došlo bi jutro i onda mislim stvarno, Danijela, otićeš čovjeku pokucat i takve stvari. I onda bi svaki put odustala, ali me to tako na valove jako znalo mučit. I ništa, eto, ta potreba nije bila ispunjena, ali ja bi nju negdje spremila i eto, živjela tako kako nekako svi žive. Ali je to u meni nekako, taj vakum je vapio. Stalno se vraćalo. Da. Je li se nešto dogodilo poslije toga? Pa nije se dogodilo ništa nekako spektakularno, samo se taj vakum produbljivao i ja se samo sjećam samo u jednom trenu da je to bilo toliko jako u meni da sam ja doma onak baš iz nekakvog očaja, iskrenog očaja zavapila i rekla sam, Bože, ako postojiš, daj mi se pokaži, daj mi neki znak, nešto mi daj onak. I ja sam to tak nekako izrekla i malo si kao olakšala dušu i život je onda opet nekako krenuo dalje, ali evo ja sam svoju molbu odaslala. Ok, koji je bio prvi odgovor? Ja sam susrela jednog zanimljivog mladog dečka u gradu koji se mene ovako sviđao, bio me jako zanimljiv. To je moj današnji muž. I mi smo tako znali pričati o nekim stvarima. On je spominjao
nekakav duhovni rast, spoznaje, smisao života. Baš je pogodio pravu žicu. Ono, vau, čovječe, pa to je nešto super, pa meni to treba. I mi smo se počeli intenzivno družiti, razmišljati o tim temama, ne znam, tražiti odgovore. To je bio taj nekakav put. Postali smo vegetarijanci, znači mislili smo da ćemo tak biti duhovni, ne znam, čitali smo te sve duhovne knjige iz New Age-a, meditirali smo, trudili smo se pozitivno misliti, znači sve neke tehnike što su tad u to vrijeme bile dostupne, mi smo to sve prakticirali, krenuli odlučno na naš duhovni put. Mi ćemo naći smisao života, mi ćemo tu prazninu popuniti. A imali smo i druge prijatelje iz drugih gradova koji su se u to vrijeme isto bavili, pa smo se znali nalaziti u nekim gradovima pa meditirati skupa i tak nekakve te stvari. Tako da, imali smo svoju nekakvu New Age ekipu. I kako je onda ta potraga išla? Pa potraga je, na početku je bilo to zanimljivo zato što se stvori nekakva kao nada u tebi, pa nekakva emocionalna kao alkemija, ja bi to rekla, nešto onako malo i zatitraš i nešto onako bude ti lijepo, emocionalno, emotivno, nekakve stvari, ali u biti ispod tog sveg još uvijek je nešto falilo. Koliko god da bi se mi trudili, koliko god da bi mi novu tehniku naučili, novu, ne znam, nekakve prehranu, misli, šta god. Kakve tehnike si isprobavala? Šta god nam je došlo pod ruku. Tad je bilo jako aktualno nekakvo preporađanje, pa nekakve meditacije sa nekakvim indijskim, zazivanjem nekih indijskih imena, slogova i tako. Emocionalno preporađanje, Tibetanci, oni nekakvi su tad bili. To ste razumjeli što radite ili? Čakre, reiki, to smo isto radili, isprobavali i pa ne znam, uvijek trudili smo se razumjeti, ali je uvijek zapravo bila tu nekakva ispod. Još uvijek to nije bilo to. Bila je nekakva praznina, nekakav nemir, nekakva tjeskoba, nešto je tu bilo onako uvijek. Ja bih čak rekla možda da se ispotenciralo ono moje stanje od prije, recimo te nekakve praznine, depresivnosti, čak i anksioznosti koja se pojačavala. Iako je trebalo biti bolje. Sve nešto pozitivno je trebalo biti. Sve nešto pozitivno, ti što se više turiš pozitivno, nama nekako sve gore. Pa je to malo onako bilo čudno. Zašto, kako? I to nekako onako počelo malo trošiti naše snage. Znači nije bilo neke promjene na bolje? Ne. Bilo je zapravo sa vremenom, s obzirom da smo mi oko 4 godine bila u tome, bilo je zapravo sve gore. U biti dogodile su se te stvari da sam počela imati nekakve, recimo, osjećala sam po noći nekakva prisustva kraj sebe, recimo kao da su nekakva bića bila kraj mene koja bi me na neki način tlačila, recimo neku neugodu bi stvarala, dok su te prijateljice uvijek govorile da one imaju svoje osobne duhove vodiča, da ti duhovi žele biti, svako ima svog vodiča, svaki čovjek na zemlji, oni nam žele biti od pomoći, žele nam pomagati i s nama ići kroz život. Znači, imati svog duhovnog vodiča značilo je biti zapravo jako na duhovno visokom stupnju, međutim, mene su ta iskustva koja su mi se događala zapravo jako prestrašila, bila su prilično neugodna. Tako da sam ja u nekom trenutku čak i završila kod psihijatra sa dijagnozom nekakve tjeskobe i depresije. I onda sam tu zapravo uvidjela da nešto nije u redu. Nešto definitivno nije u redu. Ja sam onako zapravo i muž, i taj dečko, današnji moj muž, ja smo onako dosta zakočili i rekli sad tu stvarno nešto malo nije u redu, ajmo mi se malo odmaknuti od toga svega i više smo se nekako koncentrirali na nekakve onako obične, prizemne, svjetovne stvari, pa smo rekli, ne znam, meni je pasalo, ja sam gledala crtiće po cijele dane, ne znam, ajmo sad gledati crtiće, kositi travu, bilo šta, nešto da nas vrati nekakve ovdje i sada. Najobičnije stvari. I crtići su pomogli? Da, malo onako intuitivno sam valjda osjećala da treba malo nekako prizemljenje. Pa u tom trenu mi je pasalo to tako, da, iako eto, ta rupa je i dalje opet još i dalje bila u meni. Da. Kako si probala nastaviti dalje? Pa nekakvim običnim životom. Ja sam odlučila upisati fakultet, otići u Zagreb.
Tadašnji dečko Oliver, on je ostao doma u Virovitici i jednostavno htjela sam se posvetiti normalnom životu, studirati i ostaviti to sve iza sebe. Prijatelji, novi, stari, Zagreb? Pa, imali smo jednog prijatelja doma u Virovitici koji je bio isto u New Age-u godinama i dan prije nego što ću ja ići u Zagreb smo ga sreli i on nama govori, ma joj, kaže, to vam, našao sam mir, našao sam smisao, našao sam napokon, to je to. Ja sam postao kao kršćanin, ja sam dobio sve odgovore. Ja se mislim, pa čovječe, kako može, svijet je tak šaren i velik. Malo je to bilo preisključivo. Kako sad to, kako on to sad meni priča? Kako je priča išla dalje? Pa jako zanimljivo, s obzirom da sam ja došla u Zagreb, a taj prijatelj je rekao da se molio za nas i rekao je, Bože, pa to baš nekak ne dopire do njih, a ja znam da oni traže mir, da oni traže tebe, a ja te molim, ti pošalji njima u Zagreb nekakve autentične, prave kršćane, nekih Danijela upozna, pa evo, kad ja ne mogu, ti im reci preko nekog drugog. Ja sam se išla u Zagreb i mene je dočekala moja prijateljica s kojom sam upisala fakultet sa jednim svojim prijateljem, koji je bio jako simpatičan, odmah smo se na prvu skompali i razmijenili brojeve telefona i taj prijatelj me zapravo pozvao na nekakvu duhovnu grupu. Znači, čim sam došla u Zagreb, ja sam njega upoznala, on je mene pozvao na proučavanje Biblije. Znači, neki mladi su se sastajali, proučavali su Bibliju i pošto sam se ja bila opekla prije i već sam imala nekakvu zadršku, joj, sad opet nešto. I onda, ali dobro, ajde, otići ću. Bio je baš jako simpatičan jer, ne znam, znao me popraviti mi peć, odvest me negdje. Baš sam osjećala nekako da je dobar prema meni, ali da ne očekuje ništa za uzvrat. Baš jedan onako novi i čudni osjećaj, da. I iskreni. Tako da, eto, to me nekako i privuklo, idem ja vidjeti šta ima na toj grupi. Onda sam počela dolaziti na tu biblijsku grupu mladih i baš sam se iznenadila jer on je rekao, mi smo kršćani, ja sam ove kršćane zamišljala, to su neki dosadni ljudi, ne smiju se lijepo oblačiti, šminkat, hodaju u dugačkim haljinama, onak beživotno i ništa, ne smiju uživati u životu. Bez osmijeha, bez... Da, onako kao neka mrtva puhala, tak sam imala nekakvu predrasudu, ja došla tamo, ne znam, studenti, intelektualci, totalno svi puni života, puni nekog entuzijazma. I sad to meni onak, pa super, onak blagi su bili, totalno su bili puno ljubavi, podrške, ne znam, pomagali bi mi šta god je trebalo, ali su bili ljudi onak svog stava i svog onog nekakvog integriteta, karaktera, jedna onako snaga i nježnost u isto vrijeme i zapravo jedni onak totalno normalni ljudi. Jako sam se ugodno s njima osjećala za razliku recimo od ovih mojih drugih prijatelja. Kako je to izgledalo iz perspektive mladića koji je pomagao Danijeli i pozvao je na biblijsku grupu, pogledat ćemo u sljedećem prilogu. Pa Danijelu sam upoznao kao vrlo pristupačnu, otvorenu, zabavnu osobu koja je o nekakvim životnim pitanjima bila spremna razmišljati malo dublje. Pozvao sam je da nam se pridruži. Mi smo u to vrijeme imali nekakvu grupu gdje smo, ja volim reći, proučavali život i koristili Bibliju kao nekakav putokaz. To je bilo društvo mladih ljudi koji su se usudili pitati, usudili razgovarati i usudili napraviti nešto sa odgovorima koje su pronašli. Kroz proučavanje Biblije, Danijela je upoznala Boga na sasvim novi način. Počela je čitati Bibliju i ponekad se molila u biblijskoj grupi, ali New Age-u nije puštao tako lako. Čuli smo i vidjeli u prilogu da odlazak na biblijsku grupu još uvijek nije bio prekid potpuni sa New Age-om. Kako je to izgledalo u tom trenutku? Pa nije bio jer su i dalje ta nekakva, ta moja traženja i te misli, te nekakvi principi su živjeli u meni. Ja sam se u jednom trenutku preselila iz jednog stana u drugi, u Zagreb i u tom drugom stanu su moji novi gazde, muž i žena,
bili potpuno u New Age-u. U biti žena je stvarno imala nekakve nadnaravne moći. Znala mi je doći i rekla je, tebe boli želudac, ti si pod stresom, vidim imaš nekakvu kiselinu, ne znam, ja ću to tebi sad iscijeliti, ne znam, ona bi to meni na daljinu iscijelila. Ja sam stvarno osjetila, mene prestao boli želudac, nisam više imala problema. Moje cimerici bi znala doći i rekla, imaš cistu na, ne znam, lijevom jajniku od 5 centimetara, to ti od tih tableta koje piješ, kao nemoj to piti, to ti nije dobro. I cimerica, ne znam, ode doktor i stvarno ima cistu od 5, ne znam, centimetara na lijevom jajniku, baš kak je i ova rekla. I tako da sam ja opet na neki način bila uronjena opet u taj New Age. I zapravo sam paralelno ovako proučavala Bibliju i paralelno sam, znači, se družila sa svojim gazdama i s njihovim nekakvim iskustvima koja su uvijek bila nekakva nadnaravna i fascinirajuća i to je stvarno bilo wow. I bilo je uvijek stvarno nekakvih stvari koje su nadnaravne. A s druge strane, ne znam, oni su bili dosta konfliktni ljudi, imali su još nekakve druge studente, vječito su se svi bunili, ne znam, oko režija, nešto nije štimalo, znali su zvati policiju, nekim drugim, nekakve konfliktne situacije imati, malo pa bi zvali policiju, pa su se često mijenjali, ti njihovi studenti nisu bili zadovoljni. Nekakav nemir je cijelo vrijeme vladao u toj kući, iako je kao izvana sve bilo zaogrnuto u neku toleranciju i ljubav, ali na nekim konkretnim dijelima se to baš nekako i nije iskazivalo. Dok bi recimo ovi moji kršćani zapravo sasvim nekim prosječnim životom, nekakvim studentskim živjeli, možda ništa nadnaravno, ali su njihova djela bila stvarno onako snažna i puna ljubavi i autentična i Znači uspoređivala si jedno s drugim? Ja sam to sad malo onako uspoređivala, tu su kao nekakva duhovna iskustva, sve nešto wow, to je zvučalo duhovno, a ovo možda čak nije tak duhovno djelovalo izvana, ali je bilo bilo je neodoljivo privlačno. Ti ljudi su bili jako ugodni za družit se s njima i jako spontani, zabavni, smiješni, opet ozbiljni kad je trebalo. Tako da nekak sam ja to vagala i meni je zapravo, sam shvatila da s vremenom se sve bolje osjećam i da sve nekakve te moje unutrašnje težine, borbe, tjeskobe, depresije zapravo se smanjuju i na neki način liječe dok sam ja sa ovim kršćanima, dok bi se recimo povećavale dok sam sa ovim. Kako su onda ta iskustva djelovala na tebe? Pa desilo mi se u nekakvom trenutku da bi se ponovo vratila ta nekakva noćna, ti neki posjetitelji, ta nekakva neugodna iskustva. I ta prisutnost je isto bila onako baš snažna. Jedne noći ja sam se sjetila da smo na biblijskoj grupi učili da Biblija kaže da je Isus ime nad svim imenima u svemiru i da se pod njegovim imenom ustukne svako zlo. Ja sam nekako se tog trena sjetila i rekla sam u imenu Isusa Krista odstupi. I to biće jednostavno, doslovno, ja sam osjetila kak je otišlo i odstupilo. I zapravo sam shvatila da ako je to biće odstupilo od imena Isusa, to biće nije sa Isusove strane. Znači, znači Biblija kaže postoje kako postoje dobri duhovi, postoje takvi zli. Što New Age negira. U New Age-u je sve nekako, nema baš zla, sve je prihvatljivo, neutralno, kak ti misliš, tak je. Zapravo su meni se tad jako otvorile oči i ja sam vidjela da zapravo postoji duhovni svijet koji je jako opasan. Kako je ta spoznaja na tebe djelovala? Pa jako otrežnjavajuće zapravo, jer sam vidjela da sam se bavila sa stvarima, nisam bila svjesna jer se to malo zakamuflira u nešto pozitivno i dobro, ali sam se bavila sa stvarima koje su zapravo jako opasne. I zapravo sam vidjela koliku moć ime Isus ima nad svim zlom. Ja sam zapravo shvatila da ja se tog želim riješiti i ja sam shvatila da ja moram svoj život zapravo predati 100% Bogu. I ja sam to i napravila i rekla sam, evo Bože, ja se želim tebi predati sav svoj život, sve, molim te, makni sve ovo zlo od mene, s čim sam se bavila, očisti me od tog i želim biti tvoja, odrekla sam se tog svega i zapravo su tad te posjete, hvala Bogu, prestale. Da. A došao je mir. Ako bi sad uspoređivala recimo svoja iskustva iz New Age-a i sa ovime kad si sad u kršćanskoj vjeri, možemo reći,
Što bi rekla? Pa, kao prvo, napokon je sve sjelo na mjesto. Napokon sam našla svoj mir. Ja sam prije znala, ne znam, obsesivno prat veš cijelo vrijeme, jer sam se vjerojatno podsvjesno, nevjerojatno, jesam osjećala kriva i nisam mogla tu krivicu nikako kroz New Age riješiti, jer New Age kaže da, ne znam, je to samo neki naučeni obrazac, socijalni, Znači, ja sam težila za tim nekim čišćenjem, a nisam ga mogla naći kroz New Age, dok u kršćanstvu sam stvarno našla taj mir. Znači, kroz pomirenje. Ali niko nije ni govorio o tome da imaš problem sa grijehom dok si u New Age-u. Ne. Pojam grijeha je potpuno nepopularan u New Age-u. Zapravo to je isto nekakva konstrukcija i grijeh ne postoji. Sve je vrlo relativno. Kako mi mislimo o nekoj stvari, to tako je. Mi joj dajemo značenje, dok u kršćanstvu postoje granice, šta je Bog rekao, šta je dobro, šta je zlo. I zapravo mi se to jako onako razjasnilo, da. I u tom New Age-u, on je vrlo elitistički zapravo, vrlo je, kad se ovako skine svi ti slojevi, on je vrlo zapravo sebičan, elitistički i onako dosta su ti ljudi malo superiorni, jer oni misle da imaju neka posebna znanja, neka posebne, da su na duhovnom putu, da su ne znam, visoko, duhovno, bla, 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 nekako izoštreni ili bilo šta zbog tih svojih iskustava, dok u kršćanstvu svi smo u istoj kaljuži na ovoj zemlji, u palom svijetu živimo i svi trebamo Boga, svi trebamo oprost, svi trebamo očišćenje, novi život i Bog to besplatno nudi kroz Isusa Krista, znači to je radosna vijest i zapravo Bog nudi i novi život i pomirenje i taj dubinski mir i smisao i to da je Isus jednom na križu za sve nas platio i prošle i sadašnje i buduće grijehe i više nema tog nekakvog, živimo pod milosti, više nema tog zakona da se ja moram truditi. Ja sam se uvijek jako trudila. Trudila sam se dok sam bila mala da budem dobar učenik, dobro dijete. Onda sam se u New Age-u trudila da budem dobar učenik, jel? I to sve. I sad napokon sam našla odmor i mir jer se ja ne moram više truditi. Isus je to sve riješio, odradio, uzeo kaznu na nas i dao nam mir. Znači sad iz jedne pozicije odmora, bez krivice, iz te jedne slobode zapravo mogu živjeti u punini svoj život. A kako se to praktično manifestira? Pa praktično se manifestira, postoje neke nuspojave da ste stvarno dobite nekakvu životnu radost, entuzijazam. Ja sam rekla Bogu, evo ja sam sad tu, spasio si me, iščupo si me iz svega, stavljam ti se na raspolaganje. Evo radi sad ti sa mojim životom šta god hoćeš. Ja želim to što si meni dao dati drugim ljudima. To je praktično. To je praktično. To je najbolje što možeš drugim ljudima dati, donesti im Isusa koji će im onda donesti sve drugo. Na koji način Danijela sada pokazuje ljubav prema bližnjima i pomaže im, pogledajmo u sljedećem dokumentarnom prilogu. Ljubav koju je iskusila u odnosu s Bogom, Danijela želi prenijeti drugim ljudima. No ti ljudi imaju i materijalne potrebe koje Danijela nije u stanju sama ispuniti. Zato pokreće akcije pomoći putem Facebooka na koje se odazivaju njeni prijatelji i pomažu zajedno s njom. Na taj način su potrebe mnogih bile zadovoljene. Pitali smo jednu osobu koja je Danijela pomogla kako je ona to doživjela. Oj, kako mi puno znači, pomogne kao da mi olakša moj život. Drago mi je da mi dođe, a kad donese nešto, drago mi je i to isto. Imam neki osjećaj presretan. Danijela, kako je došlo do tih Facebook akcija o kojima smo evo gledali u prilogu? Pa zapravo vrlo nekako spontano i nekako neplanirano, jer Bog mi je promijenio i tu nekakvu percepciju svijeta i gledaš drugačije na ljude. To su isto vrijedni ljudi, to su Božji ljudi, Bog ih voli, ljudi su u potrebi, imaju svoje nekakve potrebe i nekako imam neki
neku potrebu odmah reagirati i pokušati pomoći. I puno puta naravno ne mogu ja sama, ali onda sam par puta spontano na Facebook napisala status, pa imali neko Kinderbet, imali neko možda ne znam, kadu, pelene, šta god. I nekako se ta mreža pokrenula i tak su se te razne akcije zalaufale i nekako se spontano događaju i ljudi zapravo jako dobro reagiraju na to sve i nekakva se mreža ljudi napravila koji su svaki put zapravo ovdje i bez njih tu ništa ne bi ni bilo zapravo moguće i ja stavim, oni reagiraju gdje misliš da treba. Rekla si da si prije htjela pomagati ljudima i sve skupa, ali sad je to ipak malo drugačije. A s jednom drugom dimenzijom zato što sad gledam ljude kak ih Bog gleda, volim ljude jer ih Bog voli i volim im pomagat jer njih volim, a prije sam to radila zato da se ja sa sobom osjećam dobro, znači iz sebičnih razloga. I onda pomažući drugima imala sam tu sliku o sebi da sam ja jako dobra i to je bilo zapravo jako sebično jer sam pomagala drugima radi svog osjećaja o sebi. A sad pomažem ljudima zato što stvarno ljudi trebaju, možda čak više nego ove nekakve materijalne potrebe, ljudi trebaju nekog da ih razumije, nekog da im bude prijatelj, nekog da ih sasluša, nekog da im donese nadu i da i nekako Topli dodir, ljudskost neku i to je možda čak i važnije u toj cijeloj priči. Ovo materijalno to prođe i nekako uvijek... I nema više tog pritiska, nego ja sad znam da Bog radi. Ja nisam tu nikakav superstar, nego je Bog taj koji je superstar koji to sve izvodi i stvarno Bog na nevjerovatne načine odgovara na molitve i uvijek zapravo se nekako ispuni sve što trebamo. Tako da je to jedna onak totalno zapravo lijepa i dobra stvar i zapravo to je nekako taj moj fokus da im donesem Isusa koji će im onda dati sve ostalo. Evo i da te sad danas neko pita, kao što si ti svoju mamu pitala, što je smisao života, što bi im odgovorila? Smisao života je obnova našeg odnosa sa našim stvoriteljem, sa Bogom, sa našim tvorcem kroz Isusa Krista. Znači taj neki svakodnevni hod s njim i ja se uvijek znam šaliti i reći jedini duhovi koje sad, s kojima hodam, to je sad Sveti Duh kojeg dobiješ kad postaneš kršćanin, kojeg ti Bog da. I znači taj svakodnevni hod sa Bogom, to služenje ljudima, odnos s Bogom, odnos sa ljudima, sa prijateljima, sa zajednicom. Znači ta služba jednostavno, Bog ti je dao, ti daj drugima. I to je jedno ispunjenje duboko koje ne može ništa materijalno na ovom svijetu zamijeniti. Dobro je imati dobrog muža, ja ga imam super, dobro je imati dobre prijatelje, super, ja ih imam, dobro je imati lijepu kuću, posao, šta god. Sve je to dobro, ali je najbolje imati Isusa jer onda definitivno imaš sve. I sve ostalo, kako piše u Bibliji, sve ostalo se nadoda. I to stvarno tak je. Danijela, hvala ti puno što si bila gošća u današnjoj emisiji osobno, što si podijelila svoj život sa nama i opisala nam kako je tvoj put izgledao i stvarno želimo ti da budeš i dalje tako kreativna u iskazivanju ljubavi prema drugim ljudima kao što si pronašla novi smisao u tome. Hvala vama što ste me pozvali i što ste mi dali tu priliku da podijelim svoj životni put s vama. Hvala. A vi, poštovani gledatelji, ukoliko imate bilo kakva pitanja ili nas želite kontaktirati, potaknuti ovom emisijom, nazovite nas na prikazani telefonski broj ili nam pišite na prikazanu adresu elektroničke pošte. Prema svakom vašem pozivu ili pismu odnosit ćemo se s povjerenjem. Hvala vam što ste bili s nama. Do iduće emisije želimo vam svako dobro i Božji blagoslov.